Ponedjeljak 4. rujna prvi je dan nove školske godine, a ona će biti ponešto drugačija ovdje u Osječkoj osnovnoj školi Mladost. Naime, Mladost je jedna od 64 hrvatske škole u kojima je započeo eksperimentalni program cjelodnevne škole. Nakon ljetnih praznika, ovi trećaši prepuni su elana i čini se spremni za ono što ih čeka u novoj školskoj godini, a to je između ostalog i malo više boravka u školi. Je li to raspored sati za ovaj tjedan ili? Da, za ovaj tjedan. Koliko je to više nastave u odnosu na ono što ste imali prošle godine? Pa malo više. Tvoje razmišljanje o tome, malo će ti ipak duže biti u školi, sviđa li ti se to ili ne? Pa, okej mi je. Dobro mi je zato što će sad biti duže u školi i što je učiteljica rekla da ove godine neće biti zadaće. Moje su očekivanja jako dobra i mislim da će imati sve petice. To najdraži predmeti koji su i kako je vratiti se u školske klupe? Pa dobro se vratiti u školu i najdraži predmet mi je matematika i hrvatski i tjelesni. A ne smeta ti malo više možda boravka u školi? Pa ne, jer kad se vratim kući nisam gladna, nemam zadaće i mogu se ići igrati. Unatoč oprečnim stavovima, među roditeljima većina u roditeljskom vijeću osnovne škole Mladost ipak je prepoznala benefite cjelodnevne škole. Imao sam problema jer radim recimo duže, a dijete mi dođe iz škole, pa onda nikad ne znam gdje će biti taj kako. Odnosno, većinom se to nekako i znalo, ovako je nekako i sigurnije da ona i riješi zadaću i bude u školi, odnosno čak i ovaj obrok je doista zgodna stvar. Učitelji će raditi nešto više za nešto veću plaću, a dvije učiteljice osnovne škole Mladost pozdravljaju ovaj program. Imamo više vremena za neposredni rad s djecom, što je primarno nama učiteljicama i učiteljima najveseliji i najbolji dio posla. Smanjen je malo dio papirologije, što nam je isto jako važno, da možemo kreativno pristupiti u ovakav način rada. Malo me brinulo taj popodnevni dio, hoćemo li uspjeti ih privući na izvannastavne aktivnosti, međutim jako puno ruku je bilo gore. Sportske, znanstvene i umjetničke aktivnosti koje će djeci ponuditi u poslijepodnevnim satima u Mladosti još uvijek osmišljavaju, a za provedbu eksperimentalnog programa cjelodnevne škole odobreno im je čak 400.000 eura. Trećinu od iznosa ćemo utrošiti za renoviranje zgrade nekakvih dijela, s obzirom da je zgrada iz 81. godine, držali smo i čuvali smo, ali treba uložiti u nju. Trećinu ćemo uložiti otprilike na opremanje kabineta i izvođenje nastave i otprilike trećinu na nekakve vanjske terene, jer planiramo napraviti još jednu ili dvije vanjske učionice uz ovu jednu koju imamo, planiramo napraviti još jedno dječje igralište, planiramo urediti vanjske terene, jer sad imamo tri učitelja tjelesne rastavne kulture, da svako ima svoj kutak, svoj prostor i opremu za rad. Uz Mladost, osnovna škola Augusta Šenoje, druga je osječka osnovna škola u kojoj je započela provedba cjelodnevne škole, a ukupno ih je u Hrvatskoj 64. Grad Osijek je osnivač 20 osnovnih škola, od toga 10 osnovnih škola ima jednosmjensku nastavu, 10 nema. Ono što smo mi već pripremili smo projektnu dokumentaciju za osiguravanje i ovih 10 da ima jednosmjensku nastavu. Čekamo naravno da izađe natječaj. Program osiguravamo im jednako 7. Grad Osijek je ove godine će imati 120 pomoćnika u nastavi. Također jedan smo od rijetkih gradova koji ima pomoćnike i u dječjim vrtićima. Tu imamo 35 pomoćnika, tako da ćemo nastaviti i dalje ulagati u naše školstvo, a ono što bih svakako htio reći je kada smo kod prehrane da grad Osijek napravi projektnu dokumentaciju, da ćemo uskoro krenuti sa realizacijom jedne školske, centralne školske kuhinje koja će opskrbljivati obrocima sve osnovne škole i sve vrtiće. Želimo biti dobar primjer i u ovom eksperimentalnoj cjelodnevnoj nastavi gdje je u našoj županiji od ukupno 50 škola, 13 iz Osječko-baranjske županije. Mislim da je to pozitivno, da je to dobro, da se osim infrastrukture i djeci omogući visok standard učenja, jer smatramo da oni to i zaslužuju. Implementacija programa cjelodnevne škole u Hrvatskoj financirana je zajmom Svjetske banke. Ovo je eksperimentalni program i prilika uvidjeti što funkcionira, a što ne, da bi se ono loše popravilo s vremenom. Zato je važno da u provedbi i analizi programa jednako sudjeluju i učenici i učitelji i osnivači kako bi nadograđivali program kroz iduće 4 godine.
a to će pratiti ogromna ulaganja u školsku infrastrukturu teška 1 milijardu eura, kojima će se izgraditi, nadograditi ili renovirati čak 600 škola i 450 školskih dvorana, otkriva ministar Fuchs. 27. godine više niti jedna škola u Republici Hrvatskoj ne bi smjela biti u dvije smjene. Dakle, sve škole u Hrvatskoj radit će u jednoj smjeni. Sve će imati jednake standarde učionica, dnevnih boravaka, kuhinja i ostalih prostora. Neke škole će u tom smislu ići u dogradnju ukoliko fale kapaciteti, neke škole će se kompletno na novo izgraditi. Iako su zbog cjelodnevne škole podnešene i dvije ustavne tužbe, danas se u Mladosti moglo čuti kako su priče o preopterećenosti djece uglavnom plod neinformiranosti, jer cjelodnevna škola nije baš, kako joj ime kaže, cjelodnevna i obvezna nastava završava najkasnije u 14.30. Mijenja se društvo, mijenja se zajednica oko nas i škola mora biti ta prva koja će nositi promjene u društvu. Znači, ako ih mi ne nosimo, tko će drugi?